Pozdrav svima, u ovom videu radimo rješenja kvadratne jednačine x na kvadrat je jednako a. Ovdje smo naveli da a mora biti veće ili jednako nula da bi ova jednačina uopšte imala rješenje. Ukoliko imamo da je a manje od nule, onda bi imali tipa da je i x na kvadrat negativan broj. Dakle, da je x na kvadrat jednako minus a a to je nemoguće zato što kvadrat nekog broja nikako ne može da bude negativan broj. Zato u ovom slučaju mi kažemo da takva jednačina nema rješenje. Dakle, imat će isključivo rješenje samo ukoliko je a veće ili jednako nuli. Ukoliko je a jednako nula, onda bi i imali da je x na kvadrat jednako 0. Dakle, u ovom slučaju bi x bilo jednako 0. Dakle, u ovom slučaju imamo jedno rešenje, a to će svakako biti 0. I imamo slučaj da je a veće od 0. Dakle, u tom slučaju imamo x na kvadrat je jednako a. U ovom slučaju rješenje ove jednačine dakle, mogu biti dva broja. Zašto? Zato što znamo da kvadrat suprotnih brojeva daje dakle, uvek isti pozitivan broj. Dakle, ukoliko recimo imamo da je, ne znam šta da uzmemo, recimo x na kvadrat jednako 36. Šta bi ovdje moglo da bude x? Pa može da bude i minus 6, a može da bude i 6. Dakle, imamo jedno, dva rješenja. Dakle, u slučaju da je a pozitivan broj, dakle veći od nule, onda imamo dva rješenja. Dakle, da ponovimo, ukoliko je a manje od nule, onda ta jednačina nema smisla jer kvadrat ne može da bude negativan broj, tako da nemamo rješenje. Ukoliko je a jednako nuli, onda će rješenje biti nula, dakle imamo jedno rješenje, a to je nula. I ukoliko je a veće od nule, dakle u tom slučaju mogu da budu dva rješenja, odnosno to su dva suprotna broja. Ajmo u ovom videu da zapišemo i jednačinu tipa ukoliko imamo recimo da je, dakle ajde pisat ćemo opet, ukoliko je x na kvadrat jednako a. Onda možemo da uvodimo, dakle da bi rešili ovu jednačinu, uvodimo kvadratni koren, pa ćemo ovdje staviti kvadratni koren i ovdje stavljamo kvadratni koren da bismo izjednačili, dakle, levu i desnu stranu. Kad imamo ovako kvadrat i koren, dakle, oni mogu da se skrate pošto su suprotni i ovdje nam ostaje samo x. Ali pošto smo ovdje imali na kvadrat, ovdje obavezno moramo da stavimo apsolutne zagrade. Dakle, imat ćemo da je apsolutno x jednako koren iz a. I odavde imamo da je x jednako, dakle možemo imati dva rješenja, dakle ovo može biti negativno, a može biti i pozitivno. x1 i x2. Ajmo neki primjer sa brojem. Tipa imamo, ajmo ovako, x na kvadrat je jednako 81. Dakle, možemo da korenujemo levu i desnu stranu i ovdje obavezno kad skraćujemo kvadrat i koren, dakle može da se skrati s obzirom da su je jedan potire drugi, imamo da je x jednako pošto smo imali na kvadrat, ovo x mora da ide u apsolutnoj zagradi dobijemo koren iz 81, odnosno apsolutno x će biti jednako 9. Koran iz 81 je 9. I onda imamo da je x1 jednako 9 i x2 je jednako minus 9. Dakle, pošto imamo apsolutne zagrade, ovdje može biti i negativan i pozitivan broj. Dakle, pazite, rješenje kad imamo ovako x na kvadrat, dakle da taj broj imamo dva rješenja. Tipa kad imamo x na kvadrat jednako 9, imat ćemo da je x1 jednako 3, odnosno koren iz 9, 3 i x2 jednako minus 3. Dakle, to važi samo zato što imamo x na kvadrat. A da se traži samo koren iz 9... Dakle, u tom slučaju ne bi pisali minus 3 i 3, nego samo broj 3. Dakle, ovo dva rješenja ide samo uz ove jednačine x na kvadrat. A kada računamo samo koren, dakle to je samo jedan pozitivan broj. To je to, pozdrav!